Medžlis islamske zajednice Brčko u potpunosti pokriva teritoriju distrikta Brčko, a distrikt Brčko opet u potpunosti se poklapa ili podudara sa granicama predratne općine Brčko. Na području našeg Medžlisa djeluje 20 džemata ili vjerski život je organiziran kroz 20 džemata u kojima je zaposleno 20 dekretiranih imama. Mi imamo 27 džamija i sve su one na neki način stavljene u funkciju, jer u nekim džematima imamo staru i novu džamiju, u nekim džematima imamo izgrađene džamije gdje su bili mesdžidi i tako dalje. Također pri Medžlisu islamske zajednice djeluje škola Kur'ana koju vodi Kura Hafiz Samir Efendija Hodžić već četvrtu godinu zaredom, i ove godine tu školu pohađa oko 70 polaznika. Nastava se odvija 5 dana u sedmici i ovaj naš Hafiz je angažiran samo na tom poslu u punom radnom vremenu. Također pri našem Medžlisu djeluje dječje obdanište Evlad, koje je prvo obdanište koje je registrirano u okviru islamske zajednice i vjerovatno jedno od najuspješnijih, ako ne i najuspješnije i u okviru islamske zajednice, a i u regionu. Usluge tog našeg obdaništa trenutno koristi 230 djece, a ima 30 uposlenika. Brčko je kao palanka, dakle kao utvrda još u vrijeme Osmanlija postojalo nedaleko odavdje gdje je Savska džamija i praktično od tada seže historija ovog grada. Brčko je imalo i ovaj svoju ulemu. Ovdje je postojala Čačak medresa, mnogi imami koji su sada već ili u penziji ili su preselili, budući da je ona prestala sa radom odmah poslije Drugog svjetskog rata, su završili tu medresu, tako da duga je tradicija učenosti na ovim prostorima. Evo samo za kraj nam kažete, poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu, da li su se Brčaci vratili, da li je stanje se promijenilo, popravilo na bolje? Brčko je, kada je u pitanju povratak i uspravljanje, ukupno uspravljanje našeg naroda, jedan veoma svijetal primjer i možda najsvjetliji primjer u Bosni i Hercegovini. Naravno da to Bogdo nije tako, da imamo još mnogo svjetlih primjera, ili da imamo i svjetlih primjera, mi bismo zbog toga bili radosni. Ovdje su obnovljene sve institucije. Islamska zajednica je po mom sudu snažnija i bolje organizirana nego što je to bilo prije rata. Također sve druge institucije, humanitarne, društvene, političke, kulturne i tako dalje, su obnovile svoj rad i u snažnom su zamahu, tako da možemo u potpunosti kazati da su ovdje Bošnjaci povratili svoja prava da žive dostojanstveno, i ako Bog da, inšallah, mi ovdje na ovim prostorima imamo svjetlu budućnost. Efendija Belić, hvala vam na razgovoru i želimo, ako Bog da, da svakog dana se bude bolje i bolje našim porotnicima i svakako službu sa ostalim narodom. Hvala i vama na posjeti i evo, dobro nam došli u svakoj prilici. Hvala još jednom.